A u središtu Rijeke, ispred palače Modelo, večeras je pokrenut sat koji je počeo odbrojavati do početka održavanja europskih sveučilišnih igara u Rijeci i Zagrebu. Igre počinju 12. srpnja, a na njima će sudjelovati 5000 studenata s 300 sveučilišta iz cijele Europe. A odbrojavanje do početka europskih sveučilišnih igara počelo je i u Zagrebu. Senka, riječ je o velikom sportskom događaju koji će se održati pod sloganom Srce vjeruje, um ostvaruje. Tako je, do europskih sveučilišnih igara ostalo je još 143 dana. Ovdje na središnjem Zagrebačkom trgu, na Trgu bana Jelačića, postavljen je sat i on je simbolično počeo odbrojavati do početka. 13. srpnja na atletskom stadionu Mladost svečano će se otvoriti europske sveučilišne igre. Studenti, sportaši natjecat će se u 21. sportu, između ostalih tu su na rasporedu bridž, veslanje, sportsko penjanje, futsal, odbojka, košarka, a po prvi puta snage će odmjeriti i studenti sa invaliditetom, i to u dva sporta, u plivanju i stolnom tenisu. No veliki sportski događaj nisu mogući bez volontera. Tako će biti ovdje u Zagrebu i u Rijeci, bit će oko 2000 volontera. Ako se i vi želite pridružiti ovom velikom sportskom događaju, ovoj velikoj priči, još uvijek to možete, prijave su otvorene do kraja ožujka. A evo, s nama je ovdje Hrki, nezaobilazna maskota europskih sveučilišnih igara.